U župi i svetištu Podmilačje u kripti crkve u izgradnji Svetog Ivana Krstitelja bilo je puno pjesme, radosti i mladosti, ali i puno vjernika koji su došli na obred primanja mladih župljana u Franjevačku mladež. Danas smo imali obećanja primanja u Framu, primljeno nas je 54. Ja sam izabran, imali smo sastanak, biranje vijeća Frame Podmilačje, ja sam izabran za predsjednika. Uz mene tu je još 6 članova. Krajem 8. razreda sam ja ušla u Fram. I prelijepo je stvarno, uvijek dobra raja, uvijek se pjeva, svira. Družimo se, upoznajemo druge ljude i tako. A kad netko kaže da moraš biti primjer svojim vršnjacima, bojiš li se malo toga? Pa moram se ja popraviti da bio primjer. Znači ima prostora i za popravljanje? Ima. Ali tko priznaje? Povam se prašta. Uvijek jedni odlaze, drugi dolaze, tako da napreduje Frama. Koliko inače u Podmilačju cijelom ima mladih ljudi? Ima velik broj, ne znam točno, ali ima i dosta. Može li se reći da je i veliki broj u Frami ili ima tu prostora da privučete još kolega? Pa veliki je broj u Frami, ali uvijek možemo više, znači da privučemo njih još. Misu i obred primanja i obećanja je predvodio fra Danijel Rajić, područni duhovni asistent Frame Bosne i Srebrene. On je zajedno s podmilačkim duhovnim asistentom Frame, fra Juricom Perišom, ohrabrio mlade da unatoč svim izazovima što vjernije slijede stope Svetog Franje. Frama Bosne i Hercegovine je jedna od najjačih frama, dakle Franjevačka mladež je zadnjih godina u konstantnom procesu napredovanja i brojčano su među prvim zemljama svijeta. Evo, to je budućnost našeg naroda i ja se nadam da će ti mladi i dalje ostati u tom kontinuitetu. Imamo s njima druženja, 2 puta tjedno se viđamo, ali oni nama dolaze, pogotovo mladi iz Podmilačja, svaku večer i oni su nama uglavnom tu na raspolaganju, oni su stalno tu s nama i družimo se ovdje i u buduće družit ćemo se, imamo pravilno za njih i dvoranu u Pothodniku, jer ja mislim da vrijedi se ulagati u naše mlade, oni su budućnost ove zemlje i treba im dati da budu aktivni članovi naše katoličke crkve. Novi podmilački župnik izgradnju svetišta Svetog Ive drži važnim, ali isto tako svjestan je i spreman poduprijeti što je moguće više i mlade framaše. Ali treba će i ove ostale popratne dijelove za župu urediti. Reći ćemo za mlade radimo sa jednu dvoranu da se imaju gdje okupljati. Pripremamo se za obnavljanje ispovjedaonica jer ovdje čovjek treba doživjeti jednu utjehu jer je ovo mjesto, kako bi rekao, dolna suza gdje se ljudi jednostavno odmaraju. Nacionalno vijeće Frame Bosne i Hercegovine je pomoglo organizirati ovaj lijepi događaj u Podmilačju. Ja sam u Frami skoro 13 godina, sad će biti, zamolio me ako mogu sa svojim iskustvom doći pomoći im oko organizacije same, oko, ajmo reći, protokola, obavili smo jedan protokolarni posao, dobro, evo kažu, dobili smo pohvala, ja se nadam će tako i ostati pohvala, neće biti pokuda poslije. Frama u Podmilačju ima duboke korijene. Svaki novi naraštaj te organizacije važan je za duhovni prosperitet zajednice i društva u cijelosti i to je ono što treba znati cijeniti i podržavati.